المشعلة والسلبية. Sala je kad imaš neku kuću, a to je dole, a to nije tvoja kuća, to je samo nešto da tamo bude zajato. A ako njeg sela ima puno cvijeća, moja baka je posadila puno cvijeća i puno cvijeća je posadila. Ima ljulja, ima cvijeća, pivca, nekad imali smo macu, cuku. Životinje. I bake i deke. Imamo i macu, to je, imamo i macu, imamo i cuku, imamo kuću, imamo još kuća. Masa, koka, krava, svinja, ovca, pas. Ajde nekad kod babi. Ima životinja, mace, kuće. Imamo i koke i pjevac. Trčim, igram se za svojim cukom, hranim ga. Hranim kokoške, hranim dicu i krave i tako. Idem svaki dan na selo. Pa igram se sa roditeljima. Najbolje je što ima životinja i što se hrane. Žive ljudi. Čije se bave? Ne znam, jer nikada nisam bio.